HNL postaje sve ozbiljnija priča. Nova sezona donosi i neke promjene, po meni pozitivne. Po prvi puta broj momčadi u HNL-u konačno je smanjen. Sezonu prije u ligi bilo je 18 klubova, što je bilo puno previše, no bitno je da se to shvatilo i da se interveniralo, tako da je liga ove sezone imala 16 klubova. Igralo se i dalje dvokružno, dakle sa svakim dva put jednom doma, jednom u gostima, ukupno 30 kola. No po prvi puta od kad je HNL-a pobjeda je vrijedila 3 boda, remi 1 bod, a ne 2 boda i 1 bod kao što je to bilo do sad. Liga se i dalje smanjivala, pa su čak 4 momčadi iz lige ispale. Sezoni nove momčadi su Marsonija i Neretva. Liga je počela s odigravanjem 14. kolovoza za 1994. a završila je 10 mjeseci kasnije 4. lipnja 1995. Pa ajmo vidjeti koji je bio ishod te lige, ajmo na tablicu. Samo još jedan početnik, za pobjedu se dobiva 3 boda, dakle nije kao prošlog sezona, tako da će ovaj puta biti i nešto više ukupno bodova. Na 16. posljednjem mjestu sa simboličnih 16 bodova nalazi se Belišće. 4 pobjede i 4 remija, 69 golova su primili, 26 su zabili, čime su imali najgoru obranu i gol razliku lige i vrlo uvjerljivo ispali. Isto možemo reći i za Neretvu, koja je, kao što sam rekao, bila nova u ligi. Oni su imali kao i Belišće 4 pobjede, ali čak 11 remija te 15 poraza. Primili su puno manje golova, dakle samo 44 u odnosu na Belišće, zabili su samo 20 i očito je da su bili pobornici nešto tvrđeg nogometa. Ništa bolje nije prošao ni Primorac. Iako su imali 8 bodova više od Neretve, 31 nije bilo dovoljno za ostanak u ligi. 7 pobjede, 10 remija, 27-49 gol razlika. Jednostavno, taj učinak bio je dovoljan samo za diobu 13. mjesta zajedno sa Zadrom, no Zadar je imao bolju gol razliku, također dakle 31 bod, isti učinak što se tiče pobjeda, remija i poraza, no Zadar je ipak zabio 33 pogotka, a primio ih je 47. Na 12. mjestu sa samo jednim bodom više od Zadre Primorca bila je NK Istra Pula, koja se bodom u posljednjem kolu jedva spasila od isparanja, dakle 32 boda, 8 pobjeda, 8 remija, 14 poraza, 30-46 gol razlika. A mislim, jeste li iznenađeni, niste, dovoljno je zvati se Istra da budeš prvi iznad crte isparanja, bila to današnja Istra ili ova Istra Pula koja je nekad žarila i palila HNL. No malo veće iznenađenje možda na 11. mjestu je Rijeka, koja je sakupila samo 34 boda, bila je drugi najgori napad lige, dakle gol razliku 22-32 su imali. I nakon solidnog 6. mjesta prošle sezone, ovo je ipak bilo dosta veliko razočaranje za Riječane. A mi konačno odlazimo s mora, jer je na 10. mjestu Cibalija iz Vinkovaca, koja je sakupila 37 bodova, 9 pobjeda, 10 remija i 11 poraza, 26-33 gol razlika. Solidan učinak, isto bodova kao i Šibenik koji je na 9. mjestu sa identičnim učinkom, ali dosta boljom gol razlikom, 44-46. I sad ćemo malo dulje ostati na kopnu. Na 8. mjestu je Segesta Sisak, prvi klub ovdje s pozitivnom gol razlikom, 32-31, 10 pobjeda, 8 remija, 12 poraza, 38 bodova, samo bod manje od Inkera koji je bio na 7. mjestu, a 11 pobjeda, 6 remija i 13 poraza, te gol razlikom 41-41. Realno, Inker je bio jako to vrijeme, malo su oni puno golova primili. Na 6. mjestu Vartex, prvo momčad sa više pobjeda od poraza, dakle 11 pobjeda, 10 remija i 9 poraza. 43 boda su skupili uz gol razliku plus 8 i jako, jako dobru obranu, dakle 35-27 je gol razlika, a vidjet ćemo, ni ostali klubovi nisu primali baš previše manje pogodaka. Na 5. mjestu Marsonija Slavonski Brod, 13 pobjeda, 8 remija i 9 poraza, 42-32 gol razlika, 47 bodova. Te su kao novaci u ligi bili peti, mislim da je to stvarno velik uspjeh, pa i vjerojatno i najveće iznenađenje sezone. Na 4. mjestu NK Zagreb, 14 pobjeda, 11 remija, 5 poraza, 53 boda, gol razlika 41-26. Treba i napomenuti da se Zagreb plasirao u Inter Toronto Cup za iduću sezonu. No o njihovom nastupu tamo ćemo naravno u idućoj sezoni, u idućem videu. Na 3. mjestu završio je Osijek sa 59 bodova, zabili su čak 65 golova, što je preko 2 pogotka po utakmici, primili su 30, te su upisali 16 pobjeda, 11 remija i 3 poraza. Ostala su dva kluba, naravno svi znate koja su to dva kluba, to su Croatia i Hajduk. I na 2. mjestu sa 64 boda nalazi se Croatia. U 30 utakmica sakupili su 19 pobjeda, 7 remija i 4 poraza. I Hajduk ima vrlo sličan učinak, 65 bodova, dakle 19 pobjeda, 8 remija i 3 poraza. S time da je Hajduk imao najbolji napad lige sa 68 postignutih pogodaka, dok su Hajduk, Croatia i Zagreb imali najbolju obranu lige sa 26 primljenih golova. A ja bih rekao da je prvenstvo odlučeno u 28. kolu, kad su se na poljudu sastali Hajduk i Croatia, te su domaćini pobjedili sa 3-1. Butorović, Mornar, Mornar i Soldo, Mornar,
1-0, vodi Hajduk. Cvitanović. Za njim ide Hibić, Cvitanović. I to je šansa za Petrnjaka, 1-1. Lopta. Pasanović. Mornar. 2-1, vodi Hajduk. Pralja. 3-1. Pralja igrač utakmice. Prvim mjestom Hajduk je naravno ponovno osigurao mjesto u Ligi prvaka za iduću sezonu, a i ove sezone bili su vrlo uspješni u Ligi prvaka, to je ona epska predstava u Ligi prvaka o kojoj ćemo u posebnom videu. Jer mislim da taj uspjeh, dakle četvrtfinale Lige prvaka i one utakmice protiv Ajaxa, smatram da to zaslužuje definitivno biti dio posebnog videa, a ne samo ovako spomenuto kroz ovu sezonu. Što se statistike tiče, najbolji strilac HNL-a bio je Robert Špehar, igrač Osijeka sa 23 pogotka. Uz to on je proglašen i najboljim igračem lige, tako da je on pokupio sva priznanja koje je mogao za ovu sezonu. Najveću posjetu naravno imao je šampion Hajduk, i to protiv Osijeka u 3-0 pobjedi na Poljudu, dok je najmanju posjetu imalo posljednje plasirano Belišće. A generalno prosječna posjeta kroz cijelu sezonu bila je 3688 ljudi, a zanimljivo će još biti i za napomenuti da je Hajduk u prvih 7 kola imao samo 3 pobjede i čak 4 remija, i to protiv Marsonije, Šibenika, Zagreba i Cibalije. I dok vam se vrte isječci utakmica i atmosfera u pozadini, ajmo mi vidjeti koja su sve to poznata lica igrali tu sezonu HNL-a. Dakle, u Kroaciji bili su Igor Cvitanović, Joško Jelić, Dražen Ladić, Silvio Marić, Alen Peternat, Zoran Mamić, Igor Pamić, Dario Šimić, Zvonimir Soldo. U Hajduku su igrali igrači poput Aljoša Asanovića, Tomislava Ercega, Renata Jurčica, Ivana Jurića, danas vrlo vrlo dobrog trenera, a tu su još bili naravno i Milan Rapajić, Igor Štimac, Damir Vujica te Zoran Vulić. Poznatijih imena iz Cibalije izdvajaju se samo današnji treneri Mislav Bojko, Davor Mladina i Darko Rajč Sudar. U Rijeci je također slično, dakle bili su tu Borimir Perković i Dragan Tadić. U Šibeniku kao i prošle sezone Mate Baturina, otac Martina Baturine, Josip Bulat jer neki Bulat uvijek mora biti u Šibeniku, te Goran Tomić. U Inkeru su bili Damir i Roy Ferenčina, u Istri Puli Elvis Korija, u Marsoniji Veldin Karić, u Neretvi Sergej Jakirović, u Osijeku Petar Krpan, Ivica Kulešević, Robert Špehar kojeg smo već spomenuli, te Stjepan Vranješ. Ako ste mislili da ste čuli dosta trenera, pazite kog je sve Varteks imao. Dražen Besek, Zlatko Dalić, Mario Kovačević, Damir Krznar, Marijan Mrmić, Miljenko Mumlek, Samir Toplak, Davor Vugvinec. Stvarno je bila opasna družina u Varteksu. U Zadru je bio Hari Vukas, dok su u Zagrebu igrali Željko Sopić i Tomislav Rukavina. Treba napomenuti da se ove godine također liga smanjivala, te iz druge lige naravno onda nitko nije ušao u prvu. No zato je bilo zanimljivo u kupu koji se igrao od 16. finala, gdje praktički pa nije bilo iznenađenja, osim što je Istra Pula ispala od Španskog na 11 terce nakon 1-1 u obje utakmice. U smini finala također su favoriti uglavnom prolazili, no Kroacija i Hajduk su se malo ipak više pomučili nego što su se možda trebali, jer Hajduk Špansko na kraju je bilo 5-4, a Kroacija Belišće bilo je 5-3. Ostalo je sve u pravilu išlo glatko za favorite. Rijeka i Zagreb su prošli, Segesta je prošla protiv Zadra, a Varteks je prošao na 11 terce protiv Šibenika, te Osijek savladao Dubrovnik. U četvrtfinalima Kroacije Hajduk opet vrlo očekivano prošli dalje protiv Segeste i Cibalije. Osijek nakon 11 teraca bio bolji od Rijeke, a Varteks je zbog gola u gostima savladao Zagreb sa ukupnih 1-1. U polufinalu realno također bez iznenađenja, dakle Kroacija i Hajduk prošli su sa 5, odnosno 4-1. Sve je bilo spremno za finale koje se igralo na dvije utakmice, kao što će se igrati nažalost i ove sezone. U prvoj utakmici 17. svibnja 1995. na Poljudu Hajduk je pobjedio sa 3-2, dvama pogocima Ercega te jednima Sanovića, dok su za Dinamo zabijali Pamić i Iličić. A u uzvratu na Maksimiru dva tjedna kasnije, gosti su potvrdili osvajanje kupa i duplu krunu pogotkom Sanovića u 45. minuti. Dakle, Hajduk je osvojio kup sa ukupnih 4-2. Dupla kruna je bila tu, te se lagano moglo sve spremati za novu sezonu. No, u novoj sezoni dešavale su se velike reforme, poprilično se promijenio sustav natjecanja i bilo je vrlo zanimljivo ispratiti kako će se to sve odviti i na kraju krajeva tko će se najbolje snaći u svemu tome. No, tome u sljedećoj epizodi. Ako vam se svidio video, lajkajte ga, pretplatite se, slobodno podijelite s prijateljima koje zanima ovakva tema. Mi se vidimo drugi puta, a do tada, pozdrav!